A, mogu samo sanjati. Akcija Spasimo pse iz Šinteraja traje već 6 godina. Tijekom tog vremena uspjeli su za 2146 pasa pronaći udomitelje. Ovi psi također trebaju vašu pomoć. Zato molimo sve Zagrepčane da dođu na Staru Peščanicu 69 radnim danom od 9 do 10 sati. I ako su mogućnosti, u doma nekog od ovih pasa. Svi su psi cijepljeni i zdravi, a spasiti ih možete samo vi svojim dolaskom na ovo stranično mjesto.